Čekaj, moram se naš primat. Mislim da to... Thank you.
voditelji, to da pustimo dame da se idu spremati. Molit ću cijenjene voditeljice da dođu na scenu. Molim vas. Da. Hoćeš da ti da pročitaju najavu početno? Ajmo, prva najava. Dobra večer svima, dobrodošli na koncert, to je Moja zemlja. Od oseljavanja do danas na različite načine pjevalo se i pjevat će se ovoj našoj zemlji. Ljudi dragi, ovdje smo večeras, hrvatskoj glazbi u čast. Stoga svim autorima, pjesnicima, skladateljima, izvođačima, veliki i najveći pljesak. Zakriljeni, bravo. Ko će pljeskat nego lady. Zakriljeni hrvatskom glazbom ovdje u tisućljetnom Splitu. Večeras smo zajedno uz iznimne i drage nam goste. S poštovanjem pozdravljamo Mirnu Berend. Dobro večer Splite. Nosim vam ljubav najveću na svijetu. Dobro večer domovinska iseljena Hrvatska. Dobro večer, dobro. I naravno jedan jedini i neponovljivi gospodin Oliver Mlakar. Dobar večer svima. Ali Oliver, kaj, on će se pozdraviti vjerojatno s njima. I on će to će biti pozdrav. Hrvatskog radija i Radio Splita, te gledateljima Hrvatske televizije u domovini i diljem svijeta. Baš na poljuskoj ljepotici u čast lijepoj hrvatskoj glazbi, koja je odgovorna briga sviju nas, okupio nas i organizator. Udruga Pizza Feraj i Karaman koncert.